Došli smo ovdje da sačuvamo naše živote jer u zemlji iz koje dolazimo je mnogo političkih problema. Došli smo prije mjesec dana, nije lako. Zimi kada je hladno i ako snijeg padne, ovdje voda zaledi. Idemo prema Hrvatskoj, zatim Sloveniji i evropskim zemljama. Kamp Lipa u Bihaću, u kojem je trenutno smješten zajedno sa još oko 1200 migranata, zatvara se sutra, a onda ga ponovo čeka težak put za boljim životom. Ako se to desi, nama će biti teško krenuti dalje. Voljeli bismo ostati ovdje jer imamo neophodne potrepštine. Ovdje je bolje za nas. Već godinu dana sam u Bosni i Hercegovini. Idem u Hrvatsku. Mnogo nam je hladno ovdje, ali ipak ovaj kamp je za nas dobar. Želim krenuti dalje. Nemam novca, mnogo je još problema. Među ranjivom populacijom ljudi u pokretu sve više su i maloljetni migranti bez pratnje. U prihvatnom centru Ušivak trenutno se nalazi oko 300, dok u prihvatnom centru u Blažuju od 50 do 80 maloljetnika bez pratnje. Onog trenutka kada se pojave pred ulazom u privremeni prihvatni centar Blažuj, oni se sistemski i organizovano prebacuju u centar Ušivak jer tamo su smješteni svi ti maloljetnici bez pratnje gdje imaju svoje staratelje i jednu sistemsku podršku. U Bosni i Hercegovini trenutno je oko 8000 migranata, a 1500 je izvan oficijalnog smještaja. Pokazali su rezultati rada Crvenog krsta Federacije Bosne i Hercegovine i Danskog vijeća za izbjeglice u BiH. Manjak smještajnih kapaciteta, restriktivne politike, pandemija dodatno su pogoršale stanje migrantske krize u našoj zemlji. Do ovog momenta više od 15000 osoba je vraćeno sa granice. Oko 80% tih lica je zabilježena jedan vid uništavanja vlasništva, privatnog vlasništva. Veliki broj njih trpi fizičke povrede, a imali smo i dva slučaja prijavljenog seksualnog nasilja. U protekloj godini, zapravo godini koja već odmiče, ovi mobilni timovi uspjeli su da realiziraju više od 30000 intervencija prve pomoći, većinom za osobe koje se nalaze u napuštenim objektima, na ulicama, parkovima, na autobuskim željezničkim stancama. Migranti koriste zemlje na Balkanu za svoju rutu koja je manje rizična od mora, govori Ajgul iz dosadašnjeg iskustva u radu. Vi znate da u Maroku, Tunizu ima sada puno organizacija koje se bavi sa ljudima koji su nestali. Njihova tijela nisu niko našli. Zato izbjeglice dolaze preko Turska, Grčka i onda zemlje Balkana. Kako tvrde sagovornici, bez trajnog rješenja, ako u narednim danima ne dođe do političke odluke na državnom nivou za formiranje dodatnih smještajnih kapaciteta, nekoliko hiljada ljudi će spavati napolju u hladnoći, a možda i umrijeti.